Da, prva utakmica općenito na svakom turniru zna biti teška i zeznuta, ali od početka do kraja mislim da smo bili bolja ekipa, da smo to pokazali, ali znali smo da nećemo riješiti utakmicu u prvom poluvremenu, što se i pokazali, jer Crna Gora je dobra ekipa koja nam je zadavala glavobolje u posljednje dvije utakmice gdje su nas pobjeđivali, ali negdje sebi u glavu i to je što nam je izbornik rekao da smo mi ipak svjetski prvaci, da smo bolja ekipa, da ih ne smijemo podcijeniti, ali trebamo ući s tim pobjedničkim mentalitetom i tako mislim da se trebamo postaviti sljedeće četiri utakmice u grupi. Ima na ovom turniru 7 ekipa koji mogu osvojiti medalju, ali mislim da mi smo jeli svjetski prvaci, tako da ipak to se isto treba uzeti u obzir. Drugo, znamo šta možemo, pokazali smo to na posljednjem svjetskom i europskom prvenstvu, ali pokazali smo to i na europskom prvenstvu u Splitu, gdje su ljudi govorili da se formula ta nova hrvatska reprezentacija, pošla je puno velikana, to jest, ali opet smo pokazali da s tim nekim spojem iskustva i mladosti smo nadoknali taj njihov nedostatak i mislim da možemo igrati sa svakom ekipom koji je na ovom turniru. Pa nije, to ko što sam rekao, trebali smo od početka do kraja držati se dogovora, trebali smo biti pravi, znali smo da će doći pobjeda u tom drugom poluvremenu, tako da jednostavno smo se držali dogovore i to je bilo to. Pa da, uspjeli smo pogledati malo prije nego što je počela naša utakmica, ali Italijane znamo, igrali smo s njima već zadnje dvije godine, igramo konstantno, što pripremnu utakmice, što po turnirima. Ta zadnja utakmica koja nam je usjećala u finale svjetskog prvenstva u Dohi, gdje smo pobijedili na penale, tako da mislim da znamo koji je lijek za njih, znamo što treba pripremiti i mislim da sigurno neće biti iznenađenje. Da, inače, mi smo navikli 6-7-8 uvečer termine, ali kako i nama, tako i njima. Tako da sigurno da ta satnica neće biti problem, jer mislim i u podne i u 6 popodne znaš igrati vaterpolo, tako da.